Danas imamo priliku vidjeti samostalnu akademsku umjetnicu Ivanu Mrčelu sa njezinom posve novom izložbom, odnosno prostornom instalacijom koju po prvi put predstavlja javnosti. Zove se We Are Watching You i riječ je o interaktivnoj, znači, instalaciji koju prate i zvučni efekti, i mislim da je ovo po prvi put da, znači, publika koja dođe inače gleda nešto, znači, njoj se prezentira, zamijenit će se uloge i svaki pojedinac, ukoliko će htjet, će on stati pod svjetla reflektora i po prvi put on biti u centru pažnje, i mislim da će tu biti jako zanimljiv ovaj psihološki aspekt, znači kako će se ljudi snaći kada su sva pozornost usmjerena na njih. Da li će možda osjetiti nervozu, nelagodu, da li će se možda osjetiti prirodno i da je to stvoreno za njih. Uglavnom, jedan interaktivan aspekt koji je popraćen, znači, zvučnim aspektom publike, nekakvim žamorom kojeg možda inače nismo svjesni, znači, ili je to nekakav zvuk odobravanja, zvuk podrške, možda zvuk nezadovoljstva ili negodovanja, i onda kako se on u pozadini izmjenjuje, vjerujem da će se tako mijenjati i reakcije same publike. Osim tog glavnog rada, posjetitelji će iz bliza moći vidjeti niz studija, baš da vide i taj likovni aspekt, znači kako je umjetnica pomno razradila apsolutno svaki lik, jer kada vi pogledate detaljnije tu publiku, znači ne samo kao masu, možete vidjeti da su i likovi izuzetno raznoliki, da tu imate i nekakav društveni presjek društva, različiti i po, ne znam, rasi, nacionalnosti, stilu odjevanja, stilu i načinu života. Sve je krenulo prošle godine kada sam počela raditi studije. To su bili 2D likovi koji su imali naočale, 3D naočale koji su gledali zapravo nas, 3D ljude. Nakon tih studija sam napravila naljepnice koje sam lijepila po gradovima kad sam putovala, znači od Štokolma, Beča, čak su u Tajlandu naljepnice završile, i bilo mi je zanimljivo da su to promatrači koji gledaju ljude koji prolaze, koji stoje ispred njih, koji imaju neki svoj uobičajan tog života. I onda mi je bilo zanimljivo, od svih tih likova sam htjela napraviti gomilu. I zapravo ta gomila je danas izložena prvi puta u Rijeci u galeriji Kortil. Pa zapravo, nekako, televizija je puna toga, tih svih realitija. Ja sam htjela zapravo dati neki svoj odgovor, recimo to tako, na tu tematiku. I jednostavno, kako sam se bavila s tim promatračima, bilo mi je zanimljivo vidjeti da ljudi koji dođu na izložbu su zapravo zvijezde izložbe. Nisu radovi, već su sami posjetitelji. Pa zapravo bavim se i slikarstvom i ilustracijom i modom, i docentica sam na tekstilno-tehnološkom dizajnu, na kreiranju odjeće, tako da zapravo široka lepeza stvari me zanima. I zapravo i ovim radovima, zapravo u svim mojim radovima se može vidjeti taj modni aspekt i ta ilustrativnost.